4-0! A ko je to tu? To baka Đurđa? Da. I ujo Tomi? Krode ovo. Da, ima veliku zastavu. Kako kaže? Hrvatska. Šivka. Da, Hrvatska. A ko je to tu? Mama. Mama. A to je dida Gojko. To je moj tata. Mama i tata su se upoznali u Kanadi. U Otavi. Mama je moja došla 67. godine kod svoje sestre živjeti. Tata je moj došao bratu starijem. Mama je bila student, on je također studirao. Vjenčali su se 73. godine u crkvi u Otavi. Kad smo mali bili, Jelena bi moja listala ove slike, onda bi se rasplakala da nju niko nije pozvao na vjenčanje. I on je rekao mami, kad su se vjenčali Đurđa, da znaš, ako Hrvatska ikada zove, ja prvi idem. Hvala vama i vašemu vodstvu i našemu vodstvu što ste mi pružili priliku da nakon 22 godine dođem u naš Zagreb. Tu je dida Gojko sa svojim razredom. Ovo je tata u srednjoj školi. Nos u knjizi. I tada je stalno čitao. I sad je ovako izgledala kuća od dida kad je on bio mali. Tu je loza rasla, grože. Evo, to je naša kuća na Grey Rock Crescent. Kuća u Otavi gdje sam živjela. Naša zadnja kuća u kojoj smo živjeli prije nego što smo doselili. Rodio se moj brat Tomislav. No i sad tražimo mi novu kuću i tata traži kuću tu. I zove mamu jednoga dana i kaže, Đurđa, našao sam kuću. Veli, mama, super. Koliko košta? Ne znam. Pa koliko ima spavači i soba? Ne znam. Kuća se nalazi na ulici koja se zove Grey Rock Crescent, sivi kamen. Na uglu od te kuće je ogroman sivi kamen. Mi ćemo se tu preseliti. I to je bilo to. On je imao tu jednu ljubav prema tom kršu hercegovačkom, jednu nepomirljivost sa činjenicom da se on nikada neće vratiti. I on je jednostavno na sve načine tražio taj nekakav spoj koji može napraviti ovoga sa svojim rodnim krajem. Najvažnije stvari vezane za Gojka Šuška desile se ovdje na malom prostoru, na 1 km². Naime, njegova majka bila je trudna već u 8. noći sa Gojkom u stomaku ovdje u ovom bunkeru zajedno sa nekoliko civila i svećenika koji su bili ovdje. Kad su trebali napustiti civili, jedan od partizana je jednu neslanu šalu rekao, pa ovim jednim metkom možemo 2 ustaša ubiti, to znači njegovu majku i njega u stomaku. On se rodio jedno 500 metara odavde u obiteljskoj kući. Krstio se ovdje u crkvi, gimnaziju pohađao, dakle sve to znači vrlo malom prostoru.
Upoznao sam Gojka 61. godine kad sam došao u gimnaziju na Široki Brijeg. Bio je u to vrijeme ovdje Vinko Grubišić, bio je fra Ljubo Krasić i eto od tih vremena mi se poznajemo. Kasnije ta naša suradnja i poznanstva počela su i nastavila se u Kanadi od 70. godine pa nadalje i postali smo na određeni način prepoznatljivi kao jedna grupa koja zna što hoće i koja na tome je ustrajna. On je imao nesreću da svoga oca nije ni upoznao, nije ni ga vidio, jer su ga partizani nasprot prebili nakon što je pomagao da nose ranjenike. Starijeg brata, najstarijeg brata nije vidio jer je nestao na križnom putu. Ostala braća su ostala tu, Josip je bio hranitelj obitelji, Branko je nakon malo vremena otišao u Kanadu, Mile je također otišao za njim u Kanadu, tako da je ta obitelj pravo hercegovačka, neko je ostao na križnom putu, neko je otišao vani i manji broj ovdje. To su kao dva paralelna života koje vi živite kao iseljenika u Hrvatu, tim zajednicama vani, ja bih rekla. Imate taj jedan život koji vam je škola, posao, obaveze, a drugi je život, taj kulturni život unutar zajednice koji je zapravo život. Mi smo išli u hrvatsku školu, moj tata je bio dugogodišnji direktor te škole, držao nam je satove hrvatskog jezika, povijesti, zemljopisa i ostaloga. Tako da smo mi i hrvatski pričali doma. Njemu je važno i mami i tati bilo znati tko smo i što smo. I otkud potječemo. Gojko Šušak formalno nije završio neki studij. Studirao je fiziku i matematiku u Rijeci. U Kanadi je studirao matematiku i kompjuter. Jedno vrijeme je predavao matematiku i kompjuter na srednjoj školi, međutim, taj posao nije volio ni malo. Radio je više manje za sebe. Najprije u jednoj pizzeriji koja je vrlo dobro išla, kasnije radio, imao je svoje poduzeće. Bio je uvijek neovisan. Da je on mogao ključ ubrao i 3-4 dana na hrvatske sastanke kao neovisan čovjek koji je sam sebi mogao to priuštiti. Tata je jedan od osnivača nogometnog kluba Jadran. Tata je bio vrlo aktivan u hrvatskoj zajednici na svim poljima. Gdje god se nešto zbivalo, on je bio uključen. Jako se borio za to da se Jugoslavija i Hrvatska jedno od drugog odvoje, da se zna da to nije ista stvar. I to je recimo ga ponukalo da zajedno sa Vinkom Grubišićem, Antom Beljom i mnogim drugima rade na osnivanju katedre hrvatskog jezika u Kanadi kako bi se i naša djeca i stranci mogli školovati, odnosno učiti hrvatski jezik. Nije bio problem naći sponzora za srpsko-hrvatski jezik. To ste mogli katedru otvoriti na svakom fakultetu tamo. I nitko nije htio osnovati katedru za hrvatski jezik, ali su oni u tome uspjeli. Gojko je bio neovisan i rekao bih čak duhovno neovisan. On je vrlo mnogo čitao ili na poslu ili doma. Tako da smo često razgovarali i o Srebrenicinu, i o Volteru, i o Gandiju, i o Danteu. Prema tome, Gojko je bio intelektualno itekako dobro i načitan i nabražen. Ono što pak Gojka karakterizira, što ga čini različitim od dobrog dijela drugih ljudi, taj jedan emocionalni naboj i znao je da se stvari u jednom datom trenutku, a to je bio povijesni trenutak toga stvaranja Hrvatske države, da se mora ići do kraja, izložiti se do kraja da bi se ostvario cilj, to ga je činilo dosta sličnim sa prvim predsjednikom. Pa kad je predsjednik Tuđman došao u Kanadu, onda je naravno posjetio i fra Ljubu, i Belju, i Gojka, i mene. I onda smo se sastali posebno na Norvalu, gdje je jednostavno bio hrvatski centar. I raspravljao o tomu kako doći do hrvatske slobode, kako pokrenuti hrvatske intelektualce. Ne zaboravimo jednu stvar, da je 1980-ih
posebno ranih 80. u Hrvatskoj bilo jedno nevjerojatno mrtvilo. Stvarno, vrlo je teško bilo zamisliti da bi se tu nešto revolucionarno moglo događati. Eto, a mi smo u to vrijeme vjerovali da hrvatska sloboda uopće nije daleko. Iz toga vremena je interesantno da smo mi pozivali, kad je osjetilo se da će doći promjene u Hrvatskoj, sve one ljude koji su bili aktivni na tom hrvatskom planu, pozivali smo i da posjete hrvatske zajednice u Americi i Kanadi, a mi bi organizirali tribine za njih i boravak za njih, tako da ljudi čuju što se misli raditi u Hrvatskoj u dolazećim danima. Jel? Pa naša je kuća bila vječito puna prijatelja, posjetioca, oni su razmjenjivali mišljenja, razgovarali o takozvanoj hrvatskoj stvari. Nismo bili pripadnici nikakve političke stranke, ali smo često išli na koje kakve sastanke, jer Gojkova deviza je bila zanimljiva, makar i pas lajao za Hrvatsku, treba ga pomoći. Na tome sve što je bilo pozitivno za Hrvatsku, koliko je smatrao da se u to treba uključiti i to pomagati. Bilo je tada različitih gledanja na to šta se događa u Hrvatskoj, pa budimo otvoreni, različitih gledanja na predsjednika Tuđmana. S jedne strane prihvaćanje kao lidera i Hrvatske demokratske zajednice i Hrvatske države, ali u dijaspori je bilo još dosta onih koji su mislili o njemu, ali to je ipak partizanski, odnosno Titov general. Poslije jednog velikog broja tih tribina koji su održavani diljem Kanade i Amerike, jeli, gdje žive Hrvati. I trebalo je sve te ljude čut i zaključiti iz onoga što oni govore koliko uopće ima smisla da se na takvim osnovama može napraviti jedna država, jer mi koji smo živjeli na zapadu znali smo što znači stvoriti državu. Jeli, država se stvara svaki 1000 godina, ne svaki 5 godina. I onda je Gojko poslije jednog takvih predavanja u Otavi, kad je došao kući i rekao je sada više dileme nema, sada podršku trebamo dati svi Tuđmanu, jer Tuđman je jedini koji će stvoriti Hrvatsku državu. Ja sam tada shvatio u toj skupini intelektualaca hrvatskoga porijekla u Americi da oni vjeruju u Gojku Šušku. Ovo je tatina osobna iskaznica, prva. Tata je došao u Hrvatsku 90. bez dokumenata. Znači, s kanadskom putovnicom nije imao ni vizu. Zapravo se nije smio ni vratiti kako je odbio sudjelovati u JNA. Taj naš povratak poslije 23, 25 godina boravka vani, kad vi prvi put se počnete spuštati na plesu, onda je to emocija. ...1991. godina bila je jedno od najtežih razdoblja hrvatskog naroda u njegovoj povijesti. Tada preuzeti mjesto ministra obrane mogao je samo odlučan, hrabar čovjek kao što je bio ministar Šušak. 4,5 miliona Hrvata na ovom teritoriju je spremno i živjeti i umrijeti za ovo što tražimo. Mi smo složni. Volju naroda niko pobjedio nikad nije i nikakva oklopna vozila ni željezne mašine nas neće zaustaviti. Ne 8 dana, mi smo čekali 8 stoljeća za ovo. I gospodo, nema te armije koja se raspada i ovako, nema te armije koja neće zaustaviti. On je znao prepoznat karaktere i ljude. Njegova ocjena je u pravilu bila nepogrešiva. Imate te ljude koji imaju taj instinkt, imaju tu sposobnost. Nije nasjedao na prazne riječi ili na nečije izjave koje mogu nekad dobro zvučati, ali iza toga ne postoji ona hrabrost i odlučnost koju je Šušak imao. I to je imao i tu jednu intelektualnu ili, ako hoćete, hrabrost i fizičku hrabrost. Rođena je država Hrvatska, neka je sretan i dug život. Hrvatska! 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 Hrvatska!
mi smo priznanjem slobodne i nezavisne Hrvatske u boljoj poziciji da vas i bolje opremimo. Ja vas htio upozoriti samo na jednu stvar. Da smo rođeni u generaciji koja je ovo dočekala je i blagoslov i čast. Nadam se da će između vas i od vas biti iduća generacija hrvatskih časnika, onih koji nisu bili nikad opterećeni nikakvim ideologijama, znali su samo za Hrvatsku, za nju žive i umiru. Hvala vam. Sretno. Tu ima jedna dimenzija o kojoj se malo govori, da je Gojko Šušak imao bojišnicu ne samo prema agresoru, prema ovom okupiranom, nego isto tako i unutar ministarstva. Dio oficira JNA prešao u Hrvatsku vojsku sa željom da participiraju u stvaranju Hrvatske države i Hrvatske vojske. Međutim, nužno su oni nosili i jedan mentalitet toga nasljeđa iz kojega su došli. I tu su bili veliki otpori takvom demokratskom ustroju Hrvatske vojske. Što se tiče odnosa između časnika, visokih časnika, generala koji su dolazili iz Jugoslavenske narodne armije i oni koji nisu bili, a bili su većina, ja bih rekao ministar Šušak je učinio maksimalne napore da ti ljudi međusobno surađuju, da se ti ljudi međusobno uvažavaju i sve svoje snage i sav svoj politički autoritet je koristio u tom smislu, uz punu potporu predsjednika Tuđmana. Jedan dio časničkog kadra Hrvatske vojske koji je došao iz JNA nikada nije bio problematiziran od strane pripadnika branitelja koji su dragovoljci, zato što je odmah bio na prvoj crti bojišnjice i sami su se izlagali jednako kao i svi drugi. Imate drugi dio koji je imao više, da kažem, uredskog pristupa, pa je prema njima bila određena rezerva. Mislim da je ministar Šušak u tom trenutku dao priliku nama, mladim časnicima. Preuzimali smo zapovjedništva bojni, pa kasnije isto i samih brigada. I mijenjali smo se, pa smo organizirali središte u Šepurinama. To središte mislim da je bilo ključno. Posebno smo željeli izgraditi taj dočasnički zbor, jer bez dočasnika sigurno da nema jake vojske. Onog časa kad su naše gardijske brigade bile osnažene sa ljudima, zapovjednicima odjeljenja i vodova koji su dolazili iz Šepurina, onda su te gardijske brigade dobivale onu snagu. Ono što je ključna bila stvar, mi smo bili na terenu. Donosile se odluke na terenu. Upravo ta moderna doktrina ratovanja je doprinijela da te operacije naše izvedemo jako udarno, čvrsto, munjevito. On čovjek koji je došao iz demokratskog sustava, on pušta otvorena ruke na tako, možemo se izraziti, da se oni koji znaju, a poglavito koji razumijevaju novu doktrinu ratovanja, a ta nova doktrina ratovanja je modularna struktura. Ključna komponenta je čovjek. Čovjek koji razumije teren, čovjek koji razumije operacije na najnižim razinama. Dolaskom ministra Šuška Hrvatska vojska uistinu postane prava profesionalna vojska koja baštini modernu, suvremenu doktrinu i na kraju krajeva oslonit će se ono što je u modernom ratovanju odlučujuće, to je moralna snaga i kao što znamo stvorit će se vojska koja će u konačnici rata postati, poglavito pješački dio, najbolji vojnik na svijetu, jer u operacijama, završnim operacijama, ne samo u Hrvatskoj, nego u Bosni i Hercegovini, će se imati najveći tempo napada, čak veći nego što su imali postrojbe NATO velikih zemalja. I spent time in the U.S. government, in two administrations, and
had more than my share of working with politicians who typically, I mean, it's not that politicians are not good. A lot of them are, but they tend to worry more about getting reelected, by being liked. I would say in case of you know, particularly Goyko, all he cared about was doing a great job as the defense minister, building the new military literally from scratch, working with the friends and allies in the West, and winning the war. And to borrow an expression that we use a lot in the U.S. these days, to make Croatia great again. Gojko Šušak nikad nije dijelio nas koji smo došli izvana, iz Legije ili iz drugih vojski izvana, i ovi koji, i naših koji su došli iz bivše JNA. Nikad nije dijelio. On je svakog čovjeka, svaku osobu, svakog vojnika, branitelja cijenio prema njegovom radu, zalaganju, njegovim rezultatima. Ništa ga uopće nije zanimalo od materijalnog dobra, bilo čega, zanimala ga samo Hrvatska. Nije patio od nekih faca veličina. Znao mi je reći, sinko, sa mnom ima u vladi ljudi s kojima nikada privatno ne bi popio kavu, ali smo na istom zadatku, na poziv predsjednika Tuđmana obnašamo te dužnosti, moramo glave skupa, jedino tako ćemo uspjeti. Njegovo je bilo obična kava bez šećera, čaša obične vode s ledom i cigareta. To je bilo njegovo. Kad bi došli kod njega, mi branitelji, vojnici, hrvatski ratni zapovjednici, se dogovarati oko nečega ili rješavati neki problem, s njim se bilo jednostavno, lagano i brzo bi se sve dogovorili. Ako bi rekao može, znači da može. Ako bi rekao da ne može, ne treba ga više pitati. Ako bi šutio, ništa ne bi rekao, znači da može, ali nije baš zadovoljan, ali može. Zato smo mi imali veliko povjerenje u njega i on u nas. Uvijek ga je zanimalo koliko ima poginulih, kako se snalaze ti ljudi. Jednom prilikom, kada smo došli na položaj, prijavak je podnio stožerni brigadir i rekao je, ministre, ja imam preko 15 ljudi izbačenih iz stroja. On kaže, kako pobogu, kako ne čuvate vojsku? Kaže on, gospodine ministre, ne od metka, nego moji podravci ne znaju hodati po kamenju pa su ganuli nogama, evo. A za ove Međimurce i Zagorce, ministar se čudio kako to ti ljudi izdržavaju na tim temperaturama 40 ispod nule, ali onda bi meni znao reći, sinko, da smo mi tu južnjaci, mi bi možda i napustili položaj, ali Zagorca možete jedino ubiti, ne možete ga potjerati, tu ga postavite, tu ćete ga i naći. Ja se uvijek sjećam kad bi on obilazio branitelje po terenu, i uvijek bi razgovarao o svemu. I uvijek bi pitao šta ima, koji su problemi, da li eventualno nešto treba. I uvijek se mi tome smijemo. Uvijek bi on, ako bi rekli da nam je malo još naoružanja, odmah bi se okrenuo prema nama koji smo bili u njegovoj pratnji i daj pištolj. I uvijek bi uzeo prvi pištolj od nas i poklonio bi ga tome vojniku ili tome hrvatskom branitelju. I onda smo mi, kad smo vidjeli, onda smo uvijek skrivali te pištolje, ali mi ostali bez pištolja, a pištolji su nam trebali da bi njega zaštitili i sebe da bi zaštitili, jel? Nije volio ni zaštitare, ni tjelohranitelj. Mi smo stalno morali ga uvjeravati da mora ima zaštitare, da se mora čuvati, ipak je ratno vrijeme. Stvarno, oko što se toga tiče, jako teško bilo s njim. Predsjedniče, dosta je sad. Dosta je, hvala. Ove tamo rupe koje vidite na krovu, to su snajperi. Bio sam u zgradi Ujedinjenih naroda na kojoj od sutra više neće biti zastave Jugoslavije. Gojko Šušak simbolizira tri zapravo bitne komponente hrvatske politike. S jedne strane on simbolizira pomirbu lijeve i desne opcije, ali ne na razini ideologije, nego na razini državotvorne ideje, znači onih koji jesu za hrvatsku državu. Drugo, on simbolizira zajedništvo iseljene i domovinske Hrvatske
i s treće strane obranu Hrvatske od agresije, oslobađanja od okupiranih područja, ali isto tako i zaštitu hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Ivaj, gdje je Šušak? Šušak! Bog, neće Bog čuva! Kada je postao ministar obrane, dosta je pomagao Bosnu i Hercegovinu, odnosno Bošnjake. Znao je često puta popoloviti oružje za AVO i armiju BiH. Dosta pomogao. Ima svjedoka i danas koji su živi, koji su dobivali to oružje. Naravno, kad je došlo do sukoba, tada se tražili zapravo krivci za taj sukob, odgovorni. I dosta je oni koji misle da je zapravo Šušak bio jedan od tih, jer dok ja osobno ne mislim tako, mislim da je on ostao korektan. Gojko je nedvojbeno bio glavna spona logistička između Hrvatske i Hrvata BiH. Ja bih samo naveo primjer koje ja osobno znam. Kompletna, da kažem, muslimanski dio vojske u Mostaru. Najprije oni koji su HVO, koji je bilo puno, i oni koji su bili armija BiH su naoružavani preko logistike Hrvatske. Pod kraj godine 93. ja sam sa generalom Rosom pokušao da ukinem embargo i tada smo otišli kod Šuška, zamolili ga da on pomogne da se ova situacija smiri i da se na neki način armija BiH dobije nekako oružje. Tada je Šušak rekao, pa i ovo oružje koje imamo, koje je pod kontrolom, un profora, da ćemo ga u Bosnu da kide svoj. Znači, to sam bio svjedok te zapravo rečenice. I u redovima hrvatskog naroda bilo oni koji su kritizirali Šuška, nepravično su to radili. I zapravo želili su to na takav način prekriti svoje djelo. Ja sam to jednom izjavio i susretao sam se sa njegovom suprugom, Đurđom, kam je zavala na tako jednoj izjavi. Ja to i danas mislim. Ako musliman u Livnu i Srbinu Mostaru ne bude imao ista prava kao i Hrvat, jer to je samo garancija da će Hrvat u Sarajevu i Hrvat u Banjoj Luci i Hrvat u Zanici imati svoja prava. I ako oni prema nama učine zločin, onda dokažemo da nas ni vjera, ni civilizacijska tekovina nije uputila na to i neće dozvoliti da im uzvraćamo istom mjerom. To je bio ogroman broj izbjeglica iz Bosne i Hercegovine, tu negdje oko 200.000 njih. Oni su tu našli svoje utočište bolje nego što su našli u Austriji, Njemačkoj, ne znam, gdje drugdje. Naravno, ministar se nije bavio humanitarnim radom sa tim stvarima, ali znam isto također da je pomagao. Kao što sam rekao, neke obitelji, njegovi prijatelja Bošnjaka, tu su živjeli u Hrvatskoj i znam iz osobnih izvora znam da je pomagao i njih. I u tome je vodio račune. Obitelj Izetbegovića je bila u Hrvatskoj cijelo vrijeme rata. Sjednice vlade su je održale u Hrvatskoj. U vrijeme rata. U vrijeme rata Hrvata i Muslimana. Dakle, te kad se uzmu činjenice i kasnije propaganda, to je apsolutno u raskoraku, totalno raskorak. My sense is that indeed, and again, that's very rare in a politician who typically often go back and forth depending who is the last person they spoke with. I would say that Gojko was very analytical in how he approached issues. But yes, once he decided on something, he will stick with it. And another thing that I was, again, remarkably impressed is that if he told you he's going to do something, he was going to do it. I've seen it again and again and again. And quite candidly, that is not a common behavior, again, of a politician. So if Gojko told you, we're going to do X, Y, and Z, he did not have to worry about whether it's going to happen. It was going to happen.
Ja sam se imao priliku više puta uvjeriti i utvrditi da i službena i neslužbena Amerika vjeruje Gojku Šušku. Tih 90. godina, sve u periodu do oslobađanja Hrvatske, do Oluje, pa i poslije, u Americi se znalo reći, sa Šuškom je teško pregovarati, ali jednom kad se nešto dogovori s njime, to je tako. I time on razvio jedan visoki respekt u američkoj administraciji, prvenstveno u Ministarstvu obrane, i njega se uvažavalo. To je postalo i vidljivo i kroz prijateljstvo koje on razvio sa Williamom Perryjem, koji je tada bio ministar obrane Sjedinjenih Američkih Država, i koje je doista bilo pravo, istinsko i ljudsko prijateljstvo. We appreciate the difficulties that Croatia faces. Having over a quarter of its territory, refusing to recognize the sovereignty of its own government, and the challenge of setting up a military organization from scratch. But Croatia has already made a strong start in establishing a military appropriate for a democratic society. And we believe that by working together, there's much that U.S. and Croatia can do right now to promote peace and stability in that troubled region. Mr. Secretary, on behalf of Croatia and my own behalf, I would like to thank you personally, because I know how much you were involved personally for this to happen, and having understanding for Croatia and the troubled times we are going through. E, ovo je povijesni trenutak. Evo, kamera to mora zabilježiti. Predsjedniče, 3 godine smo ovo čekali. Oslobođenje Knina jeste jedan povijesni čin i povijesni datum u uspostavi slobodne i nezavisne Hrvatske države. Zapovjedi izvršili, to je sve. Ja sam vidio ulogu Gojka Šuška u Daytonu, gdje je ona opet bila vrlo bitna. Ja mi mislim da nije bio sretan sa ishodom u potpunosti Daytona, ali je prihvatio onu rečenicu koju je predsjednik Tuđman na kraju Daytona rekao: mi smo ovdje riješili problem Hrvatske. Mi ćemo osigurati Hrvatsku u svojim granicama bez da zato iko mora prolijevati krv. A Bog zna šta će biti sa Bosnom i Hercegovinom, ovo nije konačno rješenje. Kakvo će rješenje biti, to će tek vrijeme pokazati. To je na kraju prihvatio i Gojko Šušak, svjestan da situacija u Bosni i Hercegovini nije rješena. Svatko ko hoće realno razumjeti stvari mora znati da je on volio Bosnu i Hercegovinu zbog hrvatskog naroda dole. Ali isto također mislim da je on volio i hrvatski narod zbog Bosne. Odnosno, želio i kanio je da oni ostanu dole. I to je narod koji na kraju prije Bošnjaka postao na neki način dominantan narod u Bosni i Hercegovini. U ostalom, tu ima povijesti masu podataka koji tu i u korist toga dosta govori. Bili smo svjesni da je isključivo samo politička mudrost ne bi omogućila da danas imamo svoju državu. Stvaranje Hrvatske vojske omogućilo je stvaranje i države Hrvatske. Neki još i danas misle da je bilo i drugih, lakših puteva bez rata i krvi. Rat se nije mogao izbjeći. On je bio nametnut, a bez Hrvatske vojske doživjeli bi poraz. Ne smije se nikad zaboraviti da je Hrvatska najviše pažnje, štovanja i simpatija u svijetu stekla upravo zbog svoje pravedne, odlučujuće i uporne borbe da se brani i obrani. Braneći sebe i svoju domovinu, hrvatski je narod stjecao ugled te otvarao puteve k Ujedinjenim narodima i drugim institucijama međunarodnog poretka. Iz moga iskustva kao diplomate, ne samo u Americi, nego općenito, najviši stupanj posjete koji je ikada se dogodio između Sjedinjenih Američkih Država i Hrvatske je službena posjeta Gojka Šuška u veljači 1996. godine. Znači, i nakon Oluje, i nakon Daytona, on je došao na poziv Amerikanaca u službenu posjetu. Ta je posjeta imala najviši mogući protokolarni nivo za jednog ministra, uključivši dva velika primanja
ubijanja, jedno organizirano od strane Vilijama Perija, na kojem je bilo nekoliko stotina uzvanika, i drugo organizirano od strane Hrvatskog veleposlanstva. I mislim da mogu reći, nikada ni prije ni kasnije u Hrvatskoj ambasadi nije se okupilo toliko članova američke vlade, toliko senatora, kongresmena kao u toj prilici. On nije imao nikakvih problema raspravljati sa ključnim akterima međunarodne zajednice. On je s njima imao vrlo precizne razgovore. On se držao tih dogovora i zato su ga poštivali. Tako da je s te strane, i to je paradoks, imao daleko pozitivniju ocjenu i bio prihvaćen od tih svojih partnera izvana, nego što su ga to vrednovali u domaćim medijima. Medijske objede na račun Šuška su išle od toga da je kriminalac do toga da je ubačen čovjek koji nam je smješten onako kao atomska bomba. A vidjet ćemo mi zapravo ko je on. Jer nije moguće takav jedan normalan, običan čovjek da bude na čelu jednog tako moćnog ministarstva i to u ratu. Pitanje Gojka Šuška i njegove na neki način optužbe da je suradnik bio UDBA prije nego se vratio u Hrvatskoj su totalno neistinite. One su napravljene iz kombinacije od triju ljudi koji se također zovu Gojko Šušak i oni su živjeli u iseljeništvu i dvojica od njih su dolazili, posjećivali rodbinu skoro pa redovno, jeli, i onda se iz te kombinacije od tri napravio neki fiktivni Gojko Šušak koji nema veze sa Gojkom Šuškom koji je kasnije postao ministar obrane Republike Hrvatske. Optuživali su ga za štošta, krivotvorili su ga kao osobu. Mislim da je to najkrivotvorenija politička osoba u Hrvatskoj. Nikad nisam razumijevao taj animozitet koji je prema njemu usmjeren od dijela oporbe ili medija. On je bio korektan čovjek. Pamtim ga prije svega iz vlade kao vrlo uspješnog ministra. On je bio ministar obrane zemlje koja je pobjedila u Domovinskom ratu. Jedna od kontroverzije je bilo da li bi on bio optužen pred Haškim sudom. E sad, činjenica je da je Haški sud nekoliko puta inzistirao da se Gojko Šušak pojavi u Hagu, čak mu je izdao i takozvanu sapinu ili supoenu. Međutim, činjenica je da je to bio stav tužiteljstva. Hrvatska se je branila pred sudom i obranila. No, I representing Croatia both before ICTY and Court of Justice in The Hague. And in fact, my first big case before ICJ involved Gojko because the ICJ and was trying to obtain documents that featured a number of national security. Instead of trying to compel the state, they decided to compel the defense minister, namely Gojko. And we fought that and eventually prevailed at their appellate chamber, which concluded quite naturally that it is illogical to say that a state is immune from coercion by ICTY, but ICTY can coerce government officials acting in their official capacity. Both things cannot be true. So, Haški tribunal stvoren je 93. godine i uz potporom Republike Hrvatske. Dakle, Hrvatska je htjela da se taj sud formira. Taj sud na kraju, što se tiče Hrvatske, utvrdio je da hrvatska politika nije vodila zločinačku politiku. Prema tome, nije točno da bi predsjednik Tuđman bio procesuiran u Hagu, odnosno osuđen u Hagu, da je ostao živ. Što se tiče ministra Šuška, stalno se u javnosti stvara dojam da je vodio nekakvu zločinačku politiku ili u tom smislu da ima neke ekstremne stavove. Duboko sam u tim predmetima, pročitao sam gotovo svaki predsjednički transkript, svaku javnu izjavu hrvatskih dužnosnika iz rata,
Mogu vam sa sigurnošću reći da ministar Šušak nikad nije davao nikakvu ekstremnu izjavu ili nekakvu dvosmislenu izjavu iz kojeg bi se moglo iščitati nekakvu zločinačku namjeru prema bilo kome, bilo prema Srbima ili prema bosanskim muslimanima. S druge strane, naravno, znamo sada da je sporna ova presuda Hrvatskoj šestorci u predmetu Prlić. Treba ulaziti i u tu presudu i pročitati tu presudu da se shvati da predsjednik Tuđman i ministar Šušak, iako se spominju u toj presudi, protiv njih se ne citira niti jedan dokaz da su oni imali bilo kakvu zločinačku namjeru u Bosni i Hercegovini. Haški tribunal je u svojim odlukama naglasio da su predsjednik Tuđman, ministar Šušak i general Bobetko pravno nevini. Ovo je prvi Božić kad kontroliramo sve hrvatske granice. Hrvatski policajci su već na Dunavu. To je bila zadnja granica na kojoj nismo bili. Ja mislim da je to nešto što vi ovdje svi skupa i svi oni koji su skupa s vama u zadnjih 7 godina ratovali, imate razloga biti ponosni. Mi ulazimo u jedno novo i jedno drugčije vrijeme. Ali ja vas molim, a u funkciji koju obnašam i zapovjedam, da je skrb o stradalnicima Domovinskog rata još uvijek vaša briga, svejednoga časnika i dočasnika Hrvatske vojske. On je znao da neće to sa Hrvatskom ići lako. On je rekao jednom prilikom, tad je bio jako ljut, mi ćemo stvoriti državu, dobit ćemo rat i onda će doći komunisti i uzet će vlast. Koji je bio povod toj izjavi, ja ne znam. Ali čini mi se da čak ni on nije u tom momentu mogao vjerovati da će to biti tako žestoki obračun koji bi mogao početi sa sječom 12 hrvatskih ratnih generala. Mi smo potpisali 12-orica pismo 2000. godine upravo u borbi za istinu o Domovinskom ratu i protiv kriminalizacije Domovinskog rata. To je bio naš dug, obaveza prema Domovinskom ratu, prema našim prijateljima, suborcima koji su poginuli. I znamo šta se dogodilo iza toga. Da su nas hitno umirovili, morali smo napustiti vrlo brzo svoje urede i nije bilo lako. Znate, stvarati vojsku, pobijediti i nakon toga na takav način da se netko obračuna sa tobom ili sa tim vrijednostima. Ove postrojbe koje vidite na mostu su sudionici akcije Maslenica i svih akcija posle toga. Ja skupa s vama, gospodo, pripadam generaciji koje je Bog podario tu čast da možemo postrojiti hrvatsku vojsku da pozdravi vrhovnog zapovjednika oružane sile. Nikada više ovako zdanje koje je povezalo hrvatski jug i sjever neće niko pomaknuti odavde. Ničija ovo mora nisu nego naša. Gospodine predsjedniče, zapovjednici i postrojbe koje su sudjelovale u operaciji Maslenica poslojene su u vašu čast. Prijavak podnio glavni inspektor obrane, general pukovnik Ante Gotovina. Idemo. Hrvatski vojnici, pozdrav domovini! Pozdrav! Painful times, but I was still honored to share with him was when he was getting treatment in Boston, and I was there really for several weeks, and we saw each other several times a day. He was incredibly brave, but I mean, there are people who just don't want to dwell, and I think he was one of them, on, you know, personal pain and personal grief, and just want to work until the last minute.
druženje u bolesti bilo je vrlo zanimljivo. Čini mi se da se u bolesti čovjek najbolje prepozna. I kao čovjek, a isto tako kao patnik. On je prihvatio bolest, izgleda kao Sveti Franjo. Gojko je rado išao u crkvu. Na moje pitanje zašto baš ovdje stane za vrijeme mise, on je u svom stilu priznao: ovdje se osjećam najljepše, nikoga ne opterećujem, sve vidim, sve čujem, a i vama je bolje da sam malo dalje. Nikad nije misa završila, a da on nije sačekao narod, da s narodom malo porazgovori, prokomentira život prošloga tjedna i na taj način završio bi njegov posjet. Prijatelji moji, bio si među onima sa mnom koji nismo dvojili da možemo u ovim okolnostima ostvariti hrvatsku slobodu i hrvatsku državu. I've come here not just as a representative of the United States of America, but as a friend of Gojko Šušak. Gojko Šušak's death is not only a great loss to his family and his friends, it is a great loss for Croatia. What Shakespeare said about a great Roman, I say about a great Croatian. Now there goes a man, we shall never see his like again. Minister Šušak's service to his country came at a crucial time. I think it is safe to say that without him, Croatia would have found the long and winding road to independence and territorial integrity even more difficult and rocky than it was. He was stubborn, to be sure, but most of all, he was a patriot. He was a visionary in military matters, and his legacy will be that one day the Croatian armed forces will be valued participants in Western security organizations. In so doing, he saw his lifelong dream come true. Kako je tata bio veliki štovatelj Svetog Franje Asiškog i uvijek nam je o njemu govorio, jako puno čitao o njemu i bio je naprosto fasciniran njegovim životom i njegovom naukom, povodom moje krizme mi je poklonio ovu knjigu, Gentle Revolutionary. Tu knjigu mi je posvetio, pa ću je pročitati. Prekrasna mi je ta posveta i mislim da ona sažimlje ovoga onako, to što je bio on, to što je bio moj tata. Draga Kate, ja bih želio da ovu knjižicu sačuvaš. I svaki put kad pomisliš da su te svi napustili, a problemi obuzeli, zaviri u ovu knjižicu. Franjo je isto sklopio ugovor sa Kristom. Prihvatio Krista i pokušao ga slijediti. Zaviri ponekad u ovu knjigu i prosudi ako je to moguće činiti. Nekad ćeš sigurno malo posustati i možda čak i posumnjati. To je sve ljudski, jer svi imamo povremene slabosti. Ali ipak pokušaj, nije sramota pasti. Sramota je ne pokušati se dignuti. Sretan ti ovaj veliki dan, tata. Ministar Šušak živio je za to da Hrvatska bude samostalna. Dakle, kad neko ostvari tako veliki cilj, tako veliki san, a rijetkima se to događa,
onda sve muke, sve tragedije koje pamtiš gube svoju težinu. Sve sjeda na svoje mjesto i sve ima smisla. Zapravo život je dobio smisao. I ljudi koji žive neki površni život, govorimo o političkim ljudima, koji dođu pa bljesnu, pa sjaje, pa im se ljudi dive. Odu i povijest ih ne pamti. I postoji druga vrsta ljudi Šuškovoga tipa, neprimjetni ljudi koji su, eto tako, tu, jer ljudi obični, jednostavni, u pozadini, kojima svakodnevica ne ide u prilog. Ali onda oni odu, a povijest ih zapečati. He was the right man for the right time, which is, again, if you believe in God, if you believe in providence, it does happen when the country needs a person like that. I don't think there's anybody else, frankly, that would have done the job that he did. I think the same way about Tuchman. You can like them, you can dislike them, you can agree or disagree with them, but I don't think any serious person can deny that they were great men driven by noble ideas and aspirations.